Dragi gledalci, dobar dan. Moje ime je Darko Ercegović. Ovo je prvi video u seriji koju pokrećemo. Ako ste slučajno naletjeli na ovaj video, legitimno pitanje koje si možete postaviti je čemu još jedan kanal? Što on ima za ponuditi, a da već niste čuli? Radi li se o još jednom pokušaju da se recikliraju iste teme i da li će praćenje ovoga kanala za vas značiti samo gubitak vremena ili je opravdano očekivati neku korisnu informaciju ili čak znanje upotrebljivo u realnom životu? Odgovore na ova pitanja morat ćete sami otkriti, a to će biti moguće tek ako se dovoljno dugo ovdje zadržite. Tema kanala. Za početak dopustite da vam pokušam razriješiti neke od mogućih dilema i da vam ponudim dio odgovora na gore postavljena pitanja. Najkraće rečeno, tema ovog kanala su zdravlje i medicina. Suvremena zapadna medicina, takozvana službena ili konvencionalna medicina, se zadnjih godina veoma kompromitirala. Pokazala je u kojoj je mjeri neučinkovita i u kojoj je mjeri u službi politike i krupnoga kapitala, a na štetu naroda. U isto vrijeme vrijedni sustavi takozvane alternativne medicine su ili vulgarizirani, ili oklevetani, ili namjerno skriveni od javnosti. Posljedica toga je da je zdravlje postalo skupocjena roba za koju se plaća puno, a dobiva malo. Na ovom kanalu ćemo vam pokušati pružiti pregled koji sve sustavi medicine postoje, koje su njihove vrijednosti i komparativne prednosti u odnosu na druge sustave, te što mogu ponuditi današnjem čovjeku. Razine detaljnosti. Informacije ćemo pokušati prezentirati kroz više razina detaljnosti. Za osobe koje žele instant informacije i ne žele ulagati puno vremena i energije kako bi razumjele principe po kojima nešto djeluje, dobit će instant upute o tome što bi im odmah moglo koristiti. Za osobe koje žele ići u dubinu i spoznati zašto i kako nešto djeluje, a zašto nešto drugo ne djeluje, ponudit ćemo detaljnije informacije. Pokušat ću biti slikovit. Da biste vozili automobil, dovoljno je da položite vozački ispit i imate automobil. Međutim, automobil ne voze samo osobe koje ništa ili malo znaju o građi automobila, već i profesionalni vozači, automehaničari, dizajneri, konstruktori automobila i drugi. Svatko od njih ima različit nivo znanja o automobilu i želi upoznati automobil na razini koja njega zadovoljava. Za očekivati je da će spomenuti profesionalci radi poznavanja građe automobila bolje održavati svoje vozilo. Kako znanje može pomoći? Kad se radi o zdravlju, osobe koje razumiju zašto nešto na zdravlje djeluje pozitivno, a drugo negativno, lakše će se motivirati i ustrajati da slijede upute, da žive na određeni način i da konzumiraju ono što će im pomoći da se iscijele i ostanu zdravi. Popratni sadržaji. Da bi projekt što bolje funkcionirao, planiramo izraditi i web portal koji će biti integralni dio ovoga kanala, u kojem će se nalaziti vodič za pretragu video uradaka kao i mjesto gdje će biti prezentirane informacije u pisanom obliku, koje je teško organizirati u formi videa. Želimo smanjiti mogućnost da nam cenzori zabrane prikazivanje nekog videa ili nam zatvore kanal, pa će videa koja će obrađivati škakljive teme biti pohranjena na tom web portalu, a ne na YouTube-u. Pretraga sadržaja. Radi velikog broja tema kojima ćemo pristupati iz različitih kutova, kronološki prikaz videa na web portalu bit će samo jedna od mogućih pretraga. Situacija je jednostavna dok postoji mali broj videa, ali kad se broj popne na 100 ili više, postaje vrlo teško u tome se snalaziti. Prosječna osoba ne dolazi na specijalizirane portale da bi proučavala sve što se tamo može naći, već da bi riješila problem koji je muči. Zato ćemo nastojati da pretraga portala bude što intuitivnija, da osoba može lako sama otkriti kako doći do željenih informacija.
Sustavi medicine i njihovi predstavnici. Osim prikaza kako pojedini sustavi medicine rješavaju isti problem, predstavljat ćemo vam i profesionalce koji su dokazano kvalitetni i moralni, a djeluju u različitim sustavima medicine. Cijena informacija. Većina informacija će biti prezentirana besplatno. Međutim, da bi projekt bio samoodrživ, potrebno je da sam sebe financira, pa smo zamislili i VIP dio kojem će biti moguće pristupiti samo kroz neki oblik pretplate. Te osobe imat će specijalan tretman i posebne usluge. Medicina i politika. Mada su područje zdravstva i medicina danas pod velikim utjecajem kapitala i politike, nastojat ćemo se držati teme, a što manje raspravljati o politici. To ne znači da podupiremo ono što se danas događa na tom području. Pokušat ćemo biti usmjereni na to kako pomoći ljudima koji imaju određeni zdravstveni problem, a iz nekog svog razloga ne žele ga rješavati kroz nametnuti sustav medicinske skrbi službene medicine. Jedan od razloga zašto smo se odlučili na ovaj projekt je uvjerenje da je službena medicina ne samo neučinkovita kad su u pitanju kronične nezarazne bolesti, već i štetna za zdravlje, koliko god to naizgled zvučalo suludo i kontradiktorno. Prije početka ovoga kroz što smo prolazili u 2020. i 2021. godini, izdali smo prijevod knjige Njegovo veličanstvo dr. je gol, svi su bolesni, a ja znam i zašto. U knjizi je data oštra kritika službene medicine. I ne samo to, tu su prezentirani i neki holistički sustavi medicine koji su potisnuti, a veoma su vrijedni. Na ovom kanalu će biti riječi upravo o tim malo poznatim biserima medicine. Više informacija o knjizi potražite u opisu ovog videa. Suradnici kanala. Što se neki problem sagleda iz više uglova, ima više šanse da se problem riješi. Imamo u vidu neke ljude dijelom iz sustava službene medicine, a dijelom izvan njega, od kojih su neki već i pristali biti suradnici kanala. Te će osobe imati priliku dopunjavati moja videa svaki put kad nekoj temi budu željele nešto dodati, bilo da već iznesene informacije žele ispraviti ili dopuniti. Kako u nekim stvarima stručnjaci čak i istog usmjerenja mogu imati suprotstavljena mišljenja, u osnovnom najsažetijem prikazu teme i problema iznosit ćemo stavove oko kojih nema razilaženja. Stavove koje različiti stručnjaci različito tumače prikazivat ćemo u dijelu kanala koji teme obrađuje na detaljniji način, a vi sami ćete imati priliku da za sebe odlučite što vam više ima smisla i bliže je istini. Suradnici s područja cijele SFRJ Jugoslavije. Ne mislimo se koncentrirati samo na stručnjake iz Hrvatske, već i na sve kvalitetne osobe s područja bivše SFR Jugoslavije koji govore jednim od naših jezika, neovisno gdje žive i kojem narodu pripadaju. Holistička i redukcionistička medicina. Dopustite da pokušam pojasniti jednu činjenicu o kojoj detaljno govori knjiga Njegovo veličanstvo dr. je gol. Radi se o sljedećem. Postoji mnogo sustava medicine o kojima ćemo govoriti na ovom kanalu, od kojih su najpoznatiji službena zapadna medicina, klasična kineska medicina, indijska ajurveda, homeopatija, osteopatija, naturopatska medicina, kiropraktika, herbalna medicina ili travarstvo, akupunktura, tibetanska medicina, šamanska medicina, razni sustavi medicine kojima se koriste pojedini narodi i plemena širom zemaljske kugle, moderne metode energetskog liječenja temeljene na idejama i uređajima Nikole Tesle i drugih istraživača na ovom polju, sustav poznat pod nazivom dodirom do zdravlja i drugi. Svi ti sustavi se mogu podijeliti u samo dvije grupe, holističke i redukcionističke medicine.
Prije nego ih poimence grupiram, dopustite da objasnim u čemu je razlika između holističke i redukcionističke medicine, jer je ona vrlo bitna. Redukcionistička medicina. Redukcionistička medicina se temelji na filozofskom stavu koji se zove redukcionizam, koji na ljudsko tijelo gleda kao na stroj sastavljen od dijelova. On tvrdi da kad je bolest prisutna, tijelo se mora rastaviti na dijelove, kao da se radi o kamionu, prikolici ili nekom drugom mehaničkom stroju. Redukcionisti smatraju da ono što se ne može izmjeriti, to i ne postoji. A pošto se duh, duša ili bilo što transcendira materiju ne može izmjeriti do sada poznatim uređajima, za njih to i ne postoji. A ono što ne postoji ne treba uzimati u obzir u pitanjima zdravlja. Redukcionisti odbijaju govoriti o nekakvoj vitalnoj sili, mudrosti tijela i o sposobnosti tijela da se samo popravlja. Zato je redukcionizam sukladan s političkom filozofijom komunizma, u kojem se pretpostavlja da ljudi nisu dovoljno pametni da bi ih se prepustilo da sami upravljaju svojim životima i da se stoga s njima mora upravljati i kontrolirati ih. Redukcionisti također smatraju da je život nastao slučajno i da se iza njega ne nalazi nikakva viša inteligencija. Holistička medicina pretpostavlja duhovnu komponentu u ustroju svih živih bića, pa tako i čovjeka. Ona smatra da tijelo ima prirođenu sposobnost da se samo regenerira i liječi, da postoji nešto što se zove mudrost tijela. Da bi tijelo bilo zdravo, potrebno je učiniti samo nekoliko stvari. Dati tijelu ono što mu je potrebno za pravilno funkcioniranje. Ukloniti sve ono što mu šteti i maknuti se u stranu kako bi tijelo temeljem prirođenih sposobnosti dovelo sebe u balans i iscijelilo bolest. Za razliku od redukcionista koji su u stalnoj borbi s tijelom, holisti s tijelom surađuju. A sada vidimo gdje koji sustav medicine pripada. Podjela je vrlo jednostavna. Samo jedan jedini sustav medicine spada u redukcionističku granu. To je takozvana suvremena, konvencionalna, zapadna ili službena medicina. Ja ću ubuduće najčešće koristiti termin alopatska medicina jer smatram da je najprimjereniji. Koliko god se alopatima on ne dopadao. U svojem korijenu alopatski se može povezati s grčkim izrazom alos, što znači drugi ili različit, i patos, što znači bolest ili patnja. Ovaj pristup medicini temelji se na suzbijanju simptoma bolesti primjenom industrijski proizvedenih lijekova ili terapija koje djeluju suprotno ili su različite od simptoma bolesti. Cilj alopatske medicine je uklanjanje simptoma i obnavljanje normalne fiziološke funkcije tijela. Na primjer, ako pacijent ima povišenu temperaturu, što je simptom bolesti, alopatski pristup bi bio propisivanje lijekova protiv vrućice kako bi se temperatura snizila. Isto tako, ako osoba ima bol, alopatski liječnik će propisati analgetike kako bi ublažio bol. Alopatska medicina često koristi i kirurške zahvate kako bi se odstranio bolestan organ ili tkivo, a često i dijelovi koji nisu bolesni, ali po mišljenju alopata nisu potrebni. Ovakav stav me podsjeća na hipotetičnu situaciju u kojoj neznalica, čisteći tavan kuće, nađe vrijednu sliku nekog starog majstora, ali kako nema ni ukusa ni znanja, baci tu sliku u smeće. Ovakav stav alopata bi se mogao protumačiti riječima: priroda nije dovoljno pametna, pa je u tijelo ugradila i nešto što je suvišno, a pošto smo mi pametniji od prirode, to ćemo maknuti. Koje li arogancije? To je sustav medicine koji po službenim informacijama predstavlja treći uzrok smrtnosti u Sjedinjenim Američkim Državama. Zar nije smisao i cilj medicine da liječi, a ne da ubija? Čak su i alopati na podsvjesnoj razini svjesni da je njihova medicina od slabe vrijednosti. Da nije tako, ne bi svako malo kao iz paštete iskočio neki novi termin poput
biološka medicina, integrativna medicina, funkcionalna medicina, personalizirana medicina itd. Znači li da je sve ono drugo neučinkovita medicina? Ne bi me iznenadilo kada bi u jednom trenutku se pojavio i izraz majke mi najbolja medicina. Svi ostali sustavi medicine, neovisno o velikim razlikama po tome na koje se načine provode, spadaju u holističku medicinu. Možda nekom drugom prilikom dam mnogo detaljniji prikaz svojstava i razlika redukcionističke i holističke medicine. Za one koji ne žele čekati, predlažem da pročitaju gore spominjanu knjigu Njegovo veličanstvo dr. je gol. Svi su bolesni, a ja znam i zašto. Kritičari službene medicine. Ne radi se o tome da samo pripadnici holističkih sustava medicine imaju ozbiljne primjedbe na alopatsku medicinu. Postoje i brojni liječnici koji su školovani unutar sustava službene medicine, ali su, zahvaljujući svojoj hrabrosti i profesionalnom poštenju, spremni prokazati negativnosti koje su prisutne unutar tog istog sustava. Jedan od takvih hrabrih liječnika je i dr. Robert S. Mendelsohn, koji u uvodu svoje knjige Zdravo dijete unatoč liječnicima kaže: Ova knjiga odraz je moga dubokog uvjerenja da se u pedijatriji kao i u ostalim specijaliziranim granama medicine povlači mnogo pogrešnih poteza, no to ne znači da su liječnici manje čestiti ili suosjećajni od ostalog dijela čovječanstva. Problem je u samoj filozofiji i podučavanju medicine, a ne u osobi onih koji uče. Nisu krivi liječnici. Oni su žrtve sustava jednako kao i njihovi pacijenti. Oni su prvi oštećeni time što se medicina više bavi liječenjem nego sprečavanjem bolesti, što je zaslijepljena lijekovima, tehnologijom i neobjašnjivim obredima, običajima i egoističnim stavovima koji su uprogramirani u glavu svakog studenta koji preživi stroge i često neprimjerene ispite i školovanje. Iz škole izlaze glava prepunih uvriježenih gluposti, tako da im za zdravo rasuđivanje ne ostaje puno prostora. Iz ove kritike ne isključujem ni sebe. Priznajem da sam medicinsku praksu započeo vjerujući svemu što su me učili, pa su i moji pacijenti godinama plaćali danak. Srećom, možda zato što sam počeo podučavati studente, naučio sam dovoditi u pitanje mnoga medicinska načela koja sam dotad naprosto bubao na pamet. Naučio sam sumnjičavo prilaziti svakom novom lijeku, kirurškoj intervenciji i medicinskoj inovaciji. Ubrzo sam otkrio da mnoge ne mogu izdržati stroge znanstvene provjere i da nevjerojatan broj čudotvornih lijekova i revolucionarnih postupaka namah nestaje kad se otkrije da nanose više štete nego koristi. U moje 2 prethodne knjige želio sam upozoriti čitatelje na opasnosti od slijepog vjerovanja u liječničku profesiju. Kraj citata. Bilo bi pretužno kad bi dr. Mendelsohn bio jedini svijetli primjer. I na području bivše SFR Jugoslavije stasali su mnogi svijetli primjeri hrabrih i poštenih alopatskih liječnika. Sve njih do kojih sam uspio doći, a koji za participiranje u ovom kanalu imaju volje, vremena i energije, pozvao sam da dadu svoj doprinos rastu i razvoju ovoga kanala sukladno vlastitim procjenama. Tako da nemojte moj negativan stav prema većem dijelu alopatske medicine shvatiti kao negativan stav prema svim liječnicima službene medicine. Bez obzira što su mnogi od njih stasali unutar sustava alopatske medicine, oni su po svojim uvjerenjima i nastojanjima doista holisti. Što se tiče liječnika i drugih specijalista iz ostalih medicinskih i zdravstvenih oblasti, njih za sada i nema posebne potrebe isticati. Oni su sami po sebi posebna vrijednost i očekujem da ćemo od njih naučiti stvari o kojima
i ne sanjam na ovom početku. Službena paradigma. Vjerujem da je istina kad dr. Mendelsohn kaže da većina alopatskih liječnika provodi štetnu medicinu ne zato što su loši ljudi, već zato što su namjerno tako isprogramirani od vlasnika medicine. Najčešće oružje koje se u cilju tog programiranja koristi je službena paradigma po kojoj se ono što se u nju ne uklapa zanemaruje kao da i ne postoji. Neovisno o tome koliko dokaza postoji u realnom životu koji potvrđuju da stvari funkcioniraju sasvim suprotno trenutno važećoj paradigmi. Lijepo je taj problem verbalizirao Krešimir Mišak u uvodu svoje knjige Sretan vam kraj svijeta kakvog ste poznavali. Citiram. Ne treba smetnuti s uma da živimo u kavezu ideja i predodžbi. To je nevidljivi kavez kojega nismo niti svjesni jer se ne nalazi oko nas nego u nama. Kako ideje mogu biti kavez? Mogu itekako. Evo mog izbora nekoliko rešetki tog kaveza. Darvinistička teorija evolucije. Ideja o globalnom zatopljenju. Službena priča o 9.11. Religijske priče i likovi. Teorija o nafti kao fosilnom gorivu i tako dalje. Savjetujem vam da ne dirate u te rešetke jer zatvorenici podivljaju. Valjda se ljudi u kavezu osjećaju sigurno. Nasuprot tome stoje NLO, povijest kao rezultat manipulacija i urote, a ne ljudske prirode, direktni utjecaj uma na materiju, energetsko liječenje, iskustva bliska smrti, gledanje na daljinu, psihička arheologija, izvantjelesna iskustva i svi drugi fenomeni koji pokazuju da sviješću možemo putovati kamo i kad želimo. Piramide ne kao grobnice, nego kao ostaci neobične tehnologije davno zaboravljenih civilizacija, koje uz to kazuju da ovo nije prvi ciklus civilizacije na ovom svijetu. Sve te ideje već pripadaju svijetu šarlatanstva, ako se gleda iz kaveza, unutar rešetki koncepcija, uvjerenja i stavova. Možda zaista neke od njih to jesu, ali da bi se to ustanovilo, potrebno im je prići i proučiti ih izbliza. Dobra stvar u tome jest, čim ste to učinili, već ste napustili svoj kavez. Možda ustanovite da niti na slobodi nije tako loše. Sve ono što se ne može uklopiti u trenutno važeću paradigmu, ignorira se ili se prepušta zaboravu. Najviše žuči lije se oko teško provjerljivih ili čak neprovjerljivih područja, a nekom slučajnošću to su upravo ona koja su i temelj prevladavajućeg modela, a tiču se kozmologije, evolucije te nastanka i prirode života i svijesti. Kraj citata. Vjera u autoritete. Postoji jedno čudno svojstvo u ljudskoj prirodi, a to je da većina ljudi slijepo vjeruje autoritetima, što ponekad zna dovesti do tragikomičnih situacija. Više puta se dogodilo da je neki znanstvenik pustio u opticaj ideju koja je vremenom postala de facto dogma. Neki od onih koji su vremenom shvatili vlastitu pogrešku, a imali su dovoljno ljudske hrabrosti i profesionalnog poštenja da priznaju svoju prvobitnu zabludu, znali su doći u sukob s javnošću, da ne kažem sa sjetinom, koja ih je osuđivala s riječima "Tko si ti da govoriš drugačije?", ne shvaćajući da pobijaju upravo onoga od koga su taj stav prihvatili. Dr. Benjamin Spock. Jedan od takvih primjera je i slučaj doktora Benjamina Spocka, gurua američke pedagogije u drugoj polovici 20. stoljeća, koji je tvrdio da iz odgoja djece treba izbaciti svaki oblik fizičkog kažnjavanja. Kakve rezultate ta ideja proizvela možemo vidjeti ako usporedimo američke filmove koji prikazuju američku srednjoškolsku populaciju u 50. i 60. godinama prošloga stoljeća i filmove koji prikazuju tu istu populaciju na kraju 20. stoljeća.
Mladež koja je početkom druge polovice 20. stoljeća bila pristojna i uzorna u svakom pogledu, nekoliko desetljeća kasnije se pretvorila u razularenu rulju. Uzrok tom sunovratu leži upravo u suludim idejama koje je kao duha iz boce pustio dr. Spock. O nenasilju nad djecom, o svemoćnosti verbalnog uvjeravanja, o šibi kao smrtnom neprijatelju moderne pedagogije itd. Sredinom 80. godina prisustvovao sam jednoj sceni na plaži u Primoštenu koja mi je pokazala neke negativne posljedice pedagoške filozofije dr. Spocka. Radilo se o tome da je mlada, moderna mama pokušavala modernim metodama natjerati neposlušno dvogodišnje dijete da je posluša. Tragikomično je bilo gledati mučenje te mlade mame, njene uzaludne pokušaje da nagovori klinca da je posluša, količinu energije koja je ona u to investirala i kako lukavo i zločesto može biti ovako malo dijete kad mu se za to dade prilika. Trebam li reći da je klinac pobjedio? Osoba pored mene je znala za doktora Spocka i ispričala kako je dotični gospodin u trenutku kad je shvatio da je svojim idejama napravio štetu američkoj naciji zatražio oprost od Amerikanaca. Nažalost, svijet je zanemario ovu ispriku doktora Spocka i nastavio promovirati ideju o nekažnjavanju. Pa tko je taj doktor Spock da bi on nešto drugo tvrdio? Na koncu i dan danas, ako izgovorite tu gnjusnu ideju da je i šiba nekad potrebna, većina će vas gledati kao da ste zločinac ili luđak. Znanost ili glupost. Ljudi se često ponašaju glupo i povodljivo, anestezirajući vlastiti zdrav razum, kad svakakva zastranjenja prihvaćaju samo zato što ju je izgovorio netko koga se smatra uglednim znanstvenikom. Znanost nije sinonim za istinu, kao što ni diploma fakulteta ne čini osobu intelektualcem. Istina je bitno širi pojam od znanosti i ljudi vrlo često u svojem iskustvu imaju istine koje nisu znanstvene, ali zbog toga nisu ništa manje istinite. Recimo, svi u iskustvu imaju činjenicu da prehlada nastaje zbog izlaganja hladnoći. Par znanstvenih pametnjakovića se sjetilo svima prati mozak pričom da prehlada nema veze s hladnoćom nego s virusima, pa su neki lakovjerni ljudi počeli mijenjati svoje ponašanje i usvajati te krive ideje. Dakako, prehlada itekako ima veze s hladnoćom. Virusi su tu cijelo vrijeme, ali od izlaganja hladnoći čovjeku padne imunitet. Dolazi do sužavanja perifernih krvnih žila i slijedom toga do slabije prokrvljenosti tkiva, zbog čega je sposobnost organizma za imunološki odgovor na uzročnike bolesti smanjena, pa uzročnici bitno lakše prodiru u organizam i uzrokuju bolest. Uzrok su dakle doista virusi, ali u kombinaciji s hladnoćom. Problem nastaje kad znanstveni talibani pokušavaju iskorijeniti sve takve narodne mudrosti kao predrasude i praznovjerja i tako iz opticaja eliminiraju korisna tradicionalna znanja koja pomažu u borbi protiv problema koje znanost još nije ni otkrila. Dakle, znanost nije uvijek korisna stvar. Koji puta zbog znanstvenih spoznaja ljudi iz muzeja pobacaju dragocjene uzorke meteorita zato što to ne postoji. Radi se o događaju koji se doista desio nakon što je slavni Lavoisier ustvrdio da nikako kamenje ne može padati s neba zato što na nebu nema kamenja. To je bitno manji problem od onoga koji može nastati kad ljudi na temelju znanstvenih spoznaja modificiraju svoje shvaćanje etike na takav način da svoje ponašanje konformiraju trenutnoj znanstvenoj modi, da bi se za 10 godina pokazale katastrofalne posljedice. Primjer toga je recimo popustljivi odgoj djece koji je proizveo ogromnu pošast iskvarene mladeži, a samo zato što je usvojena znanstvena teorija moderne psihologije po kojoj je fizičko kažnjavanje nešto loše i po kojoj treba izbjegavati bilo što bi djeci stvorilo traume.
Dakako, takvi znanstvenici nisu proučavali neovisnu oblast teorije neuronskih mreža, jer bi inače znali da za ispravno treniranje neuronskih mreža treba osigurati i pozitivnu i negativnu povratnu informaciju, nagraditi ispravnu stazu i kazniti neispravnu. Stvar je dakle u tome da su traume zapravo dobra i pozitivna stvar i da je poanta odgoja upravo u tome da se djeci usade traume kad rade nešto krivo, kako bi im se blokirao razvoj u krivom smjeru i kako bi se ohrabrilo ispravno ponašanje. Znanstvena psihologija je puna beznadno glupih ideja. Recimo, sadrži pretpostavku da će se djeca sama od sebe ispravno razvijati. Samo treba izbjegavati bilo što će im uzrokovati traume. Ukoliko djecu pustimo da se sama razvijaju, izrast će u potpune divljake, neodgojene i neobrazovane. To se i desilo, a stoga što su ljudi slušali budale s diplomama umjesto da su se držali tradicionalnih metoda odgoja koje su usavršavane tisućljećima, metodom pokušaja i pogreške, kroz silne generacije, a što je zapravo prava znanstvena metoda. Moderna psihologija odgoja u usporedbi s tim totalno je šarlatanstvo, ad hoc kreirano zato što je nekome zvučalo ugodno, a ne zato što postoje bilo kakvi dokazi da je to dobra metoda. Znanost, dakle, u svojim nezrelim oblicima može biti zastranjenje, krivi put koji uništava dobre tradicije, a umjesto njih uvodi budalaštine. Slična zastranjenja moguće je pronaći i u mnogim drugim sferama života, a jedan od ciljeva ovoga kanala je upravo taj da upozori na potencijalno štetne ideje i ponudi drugačija rješenja, uglavnom ona vezana uz pitanja zdravlja. Par riječi o meni. Za oni koji ništa ne znaju o meni, evo par riječi. Moja primarna struka je tehnička. Inženjer sam elektrotehnike. Nikada nisam pohađao medicinski fakultet ili školu. Neki će pomisliti da mi je to mana, ali ja mislim da u tome postoji i ogromna prednost. Prvo, nitko me ne može ucjenjivati oduzimanjem licence ili posla, što je još jedan od perfidnih i malicioznih izuma vlasnika medicine. Moj stav slobodnog istraživača oslobodio me je sjene koju u umove većine alopata usadi zapadno medicinsko školovanje, o čemu sam već citirao doktora Mendelsona. Oni koji budu prosvjedovali da nisam liječnik, moj odgovor je baš me je briga za njihovo mišljenje. Ima barem 15 godina od jednog od mojih naivnih početničkih pokušaja da s predstavnicima zdravstvenog sustava u Hrvatskoj porazgovaram o nekim mojim idejama i da predložim neke stvari koje se ne rade u okviru zdravstvenog sustava. Uspio sam dogovoriti sastanak s jednom liječnicom u ministarstvu. Na kraju nismo dogovorili nikakvu suradnju, osim što smo imali identično mišljenje jedno o drugome, mada neizgovoreno naglas, a ono je glasilo: koja si ti budala. Oni koji prigovore da nisam znanstvenik, da bih mogao iznositi kritiku alopatske medicine, samo ću spomenuti da medicina i nije znanost. To ne tvrdim ja, to su riječi mnogih liječnika, od kojih su mnogi pametniji i iskusniji od mene, poput doktora Branimira Nestorovića. Ni to što nisam liječnik nije nešto što me smeta da se bavim zdravljem, pa ni Hipokrat nije bio školovani liječnik, a ipak su njegove ideje temelj prave medicine, od koje je zanat medicine kojeg danas poznajemo na zapadu, bojim se, veoma udaljen. Dovoljno je da pročitate Hipokratovu zakletvu kojoj prisežu diplomirani studenti medicine prilikom promocije u liječnike, pa da shvatite kako nekoliko elemenata te zakletve se stalno krši. Malo o školstvu. Mnogi slobodno misleći ljudi danas prigovaraju
kako školstvo nije institucija za razvoj razmišljanja mladih ljudi, već primarno mašinerija za programiranje ljudskoga ponašanja. Kad današnje školstvo i ne bi imalo taj nedostatak, ostaje drugi problem, a to je da u današnje vrijeme nove spoznaje prestižu jedna drugu i vrhunski stručnjak u nekoj oblasti ne postaje se formalnim školovanjem. Naime, dok se neke spoznaje i znanja uključe u službeni program nekog fakulteta, pa dok student završi taj fakultet, često je osoba i 10 godina u zakašnjenju za novim spoznajama. Uz današnju tehnologiju, s dostupnost informacija na internetu i različite mogućnosti online učenja i studiranja, moguće je odmah uključiti se u učenju disciplina i oblasti u njihovom najnovijem obliku. Moguće je koncentrirati se samo na bitne stvari, a ne trošiti energiju i vrijeme na hrpu sporednih i nebitnih stvari koje se na fakultetima uče. Zašto su pozvani i stručnjaci izvan Hrvatske? Za osobe iz Hrvatske koje će pratiti ovaj kanal, a koje bi mi mogle prigovoriti zašto sam angažirao i stručnjake iz ostalih dijelova bivše SFR Jugoslavije, moj je odgovor da sam pokušao angažirati sve one za koje naslučujem da su dobri stručnjaci i dobri ljudi, da se ne boje djelovati izvan kaveza, kako bi rekao Krešimir Mišak. Još u počecima takozvanog višestranačja pitao sam se nisu li naši političari glupi ako vjeruju da svaka stranka ima idealne ljude za svaki segment društvenoga života i da im ne treba nitko izvan njihovog uskog kruga tko bi bio bolji u nekom poslu od njihovih članova. Da smo tako sposobni i pametni, svaka bi stranka imala garnituru idealnih ljudi za vođenje društva, države, privrede i ostalog. Naravno, to sve pod pretpostavkom da je takvima ideal služenje narodu. Nažalost, većini takvih je narod zadnja rupa na svirali, a novac i utjecaj su primarni. Zato za podijeliti privilegije i nije problem skupiti dovoljan broj prikladnih kadrova, jer se ne traži ni stručnost, ni moralnost, ni rodoljublje. Ako nečega od toga ima, super, ali kome su bitne takve sitnice? Svi ovi ljudi koji će biti mentori i suradnici kanala su tu jer su, po mojem sudu, iznimni. A iznimni ljudi ne rastu unutar svake grupe i područja u jednakoj mjeri i do jednake veličine. Zato iznimne treba tražiti tamo gdje se pojave, neovisno o bilo kakvim drugim kriterijima. Naravno, to su ljudi za koje sam ja imao priliku čuti i donekle ih upoznati, što ne znači da ne postoje i mnogi drugi jednako kvalitetni stručnjaci i osobe za koje ja ne znam. Moj program zdravstva za Srbiju. U vrijeme kad se YouTube scena na području bivše SFR Jugoslavije počela razvijati, mnogo razvijenija je bila na području Srbije. Znatiželjan da saznam što se događa kod naših susjeda, počeo sam pratiti neke kanale. Tu sam upoznao neke vrlo zanimljive i poštovanja vrijedne intelektualce. S jednim od njih sam se malo bliže povezao i kad je imao zdravstvene probleme unutar obitelji, ponudio sam mu pomoć koju nije prihvatio. Kasnije sam, razmišljajući o njegovoj pogrešnoj ideji kako bi visoke plaće liječnika i medicinskih sestara mogle popraviti stanje zdravlja naroda u Srbiji i radi činjenica da je javno pozivao svakoga tko ima ideje i znanje koje bi moglo biti prilog za bolju Srbiju, pitao sam ga što misli o tome da ja ponudim svoj program zdravstva. Njegov odgovor je bio neka to učinim. Jedna od mojih ideja je bila da nije važno gdje će se taj moj program, ako bude vrijedio, prvo implementirati. Da li će to biti u Srbiji ili u Hrvatskoj? To je bilo u vrijeme dok sam slabo znao o tome tko je tko u srpskoj medicini. Tada sam pomislio zašto taj zadatak ne bih radio u suradnji s drugim osobama iz Srbije koje slično misle kao i ja, umjesto da radim sam taj posao.
Osim toga, bio sam siguran da postoje ljudi koji znaju mnoge stvari koje ja ne znam i bilo bi jadno kad ih zbog osobnog egocentrizma ne bih potražio. Tada sam pažljivije počeo pratiti istupe alopata i drugih liječnika iz Srbije koji su se pojavljivali na YouTube-u. Naravno, isti sam stav imao i prema hrvatskim stručnjacima. Ako postoji netko s kime nisam do sada razgovarao, a ima želju da bude dio ove priče, s veseljem ću poslušati njegove prijedloge i ideje. Ovaj kanal ima i taj cilj da pokuša uobličiti novi, bolji, jeftiniji i učinkovitiji sustav zdravstva. U društvenom sustavu u kakvom živimo, čak i da imamo sve što je potrebno za uspostavu novog sustava brige za zdravlje, ne vidim trenutno mogućnost da se taj drugačiji sustav trenutno može implementirati. Naravno, ne radi se o tome da drugčiji sustav zdravstva ne bi bio djelotvoran, već da je konstelacija mnogih interesa, financijskih i političkih takva da nije spremna dopustiti takvu promjenu bez žestoke borbe. Netko mi opravdano može postaviti pitanje zašto onda raditi posao za koji je upitno da li će donijeti konkretne rezultate. Moj odgovor je da dobro treba raditi jer je to dobro, jer je Bogu ugodno. Nažalost, previše je djelovanja koje su motivirana vlastitom koristi. Život je ionako smrtonosno oboljenje i nije pitanje da li ćemo umrijeti, već kako ćemo živjeti. Volim političku nekorektnost. Usput rečeno, baš mi je fora ne biti politički korektan i koristim termin Jugoslavija, a ne region ili slične termine koji se odnose na ovaj teritorij. Svi se boje nazvati stvari pravim imenom, pa se dovijaju čemu god, samo da ne izgovore tu zabranjenu riječ Jugoslavija. Kao da se nalazimo usred noći na nekom pustom raskrižju i ne usuđujemo se proći kroz crveno svjetlo, mada nigdje nema nikoga osim nas, jer se bojimo da se negdje u mraku ipak krije prometni policajac ili kamera koji će to registrirati i kazniti nas. Ipak pohvala službene medicine. Pošto mi pažnja u budućem radu neće biti na alopatskoj medicini, već na različitim sustavima holističke medicine, mislim da je sasvim dovoljno dati prikaz stanja službene medicine, a nakon toga više na nju ne trošiti ni vrijeme ni energiju, doli u onoj mjeri koliko je potrebno da je se izbjegava. Slično kao što nije bitno tko je iskopao rupu u cesti, da li kiša ili čovjek, bitno je biti oprezan i zaobići je, a ne u nju upasti. Da ne bih bio nepravedan prema alopatskoj medicini, treba reći da nije apsolutno neučinkovita u svim područjima, te da i ona ima svoje polje djelovanja u kojem je najbolja. To je područje interventne medicine i kirurgije u situacijama kad se dogode traume, kao što su saobraćajne i ine nesreće ili ranjavanja u ratu ili kod iznenadnih jakih upala. Što se upala tiče, tu mislim prvenstveno za sistemske mikrobne infekcije kao što je bakterijska sepsa, koja je do otkrića antibiotika bila smrtna u praktično 100% slučajeva. U tih nekoliko područja službena medicina je najbolja i neprikosnovena. Za sva ostala područja važe kritike koje sam već iznio. Prehrana. Pošto je glavno područje moga interesa utjecaj prehrane na zdravlje, moja prva videa će obrađivati to područje. Zato sam i pokrenuo osnutak udruge koja se zove Centar zdrave prehrane. Po riječima doktora Barrya Searsa, hrana je najjači lijek kojeg možemo uzeti na usta. Usporedo s ovim područjem davat ću i prikaze stavova i praksi naturopatske medicine, u kojoj je prehrana najvažniji element. Projekti. Još 2010. godine odlučio sam krenuti u program edukacije zainteresiranih osoba u zdravu prehranu. Povod tom je bilo sudjelovanje u jednom 10-dnevnom tečaju o karcinomima
koji se 2007. godine održavao u Zagrebu. Bilo mi je bolno sjediti među ljudima koji su prolazili liječenja, od kojih su neki i kuću prodali da bi smogli novac za liječenje. Od tada sam napravio više web portala koji su obrađivali razne holističke teme. Nažalost, taj način prezentiranja znanja nije se pokazao zanimljiv osobama kojima je bio namijenjen, pa sam ih prije par godina sve pozatvarao i odlučio prijeći na socijalne mreže. Ovaj kanal je prvi korak na tom novom putu. Za razliku od starih web portala koji su uglavnom nudili samo znanje, ovaj kanal će imati i dodatnu vrijednost. Planiram pokretanje više online tečajeva kroz koje će osobe imati priliku rješavati konkretne probleme koji ih muče. Prvi od tih tečajeva će nositi naziv Smršavi i ostani vitka. Naravno, tečaj nije namijenjen samo ženama, mada su mi one u ovom trenutku u glavnom fokusu. Osobe koje žele biti informirane o tečaju, predlažem da se jave na način kako je to opisano u opisu ovog videa. Prehrana u sportu. Tema jednog od idućih tečajeva bit će prehrana sportaša. Nažalost, i na ovu temu se mogu primijeniti primjedbe o kojima sam govorio u ovom videu kad je bilo riječi o autoritetima i dogmama, ili ono što Mišak govori kad priča o duhovnom kavezu. Bez obzira što već 30 godina postoje dokazi da uvriježena načela u prehrani sportaša su daleko od dobroga, a kamoli od idealnoga, po staroj dobroj navici treneri i sportaši slijede iste krive obrasce prehrane. Osobno sam se uvjerio koliko je cijeli taj sustav okoštao, kad sam naivno pokušavao ponuditi suradnju nekim sportskim klubovima. Glavna prepreka su u tome upravo klubski ili reprezentativni liječnici koji su uvijek bili ti koji su trebali amenovati program. Kao da prosječan liječnik išta zna o snazi prehrane ne samo u liječenju bolesti, već i u podizanju tjelesnih sposobnosti igrača. Tko je ikad išta korisno i vrijedno naučio iz par kratkih predavanja, što je maksimum kojeg studenti medicine mogu dobiti od svojih profesora tijekom studija. Kao što alopati ništa ne znaju o tome kako hranu koristiti kao lijek, još manje znaju kako se hrana može koristiti doslovno kao moćan doping. Doping koji ne može biti sankcioniran i koji ne šteti zdravlju sportaša, već ga jača. U jednakoj mjeri kao što je i službena zapadnjačka medicina neučinkovita i štetna, nisam baš siguran ni od kolike je vrijednosti i službeni nutricionizam, jer se on uvelike temelji na istim pogrešnim premisama koje se izvode iz alopatske medicine i na nju se naslanjaju. Završit ću s još jednim citatom doktora Mendelsona koji podupire ovu tezu. Citiram: Na medicinskim fakultetima ne poduzima se doslovce ništa da studenti nauče kako prehrana može često biti najvažniji element za dijagnosticiranje i liječenje, pa praksu započinju nesvjesni da su alergije na hranu osnovni uzrok većine dječjih problema i da je odgovarajuća prehrana osnova dobrog zdravlja. Zbog takva neznanja osuđeni su na upotrebu lijekova u onim bolestima koje su mogle biti izliječene jednostavnom promjenom prehrane. Kraj citata. Na drugom mjestu dr. Mendelson kaže: Na temelju dugogodišnjeg promatranja drugih liječnika i vlastitog iskustva u liječenju tisuća djece, roditeljima savjetujem, liječnika izbjegavajte kad god je to moguće. Ukoliko vam se ovaj video dopao, pozivam vas da ga lajkate i da se pretplatite na kanal. Do sljedećeg druženja srdačno vas pozdravljam.